Zamislite da ste cijeli svoj život vjerovali u jednu stvar, u sigurnost obitelji, u ljubav svog partnera, u istine koje gradimo oko sebe, a onda, jednog hladnog jutra, u kući koju nikad niste posjetili, otključate vrata sobe i otkrijete tajnu koja vam zauvijek mijenja život. Srce vam stane, ruke drhte i dok vam suze zamagljuju vid, shvatite da ništa nije onako kako ste mislili. Što biste učinili kad biste otkrili da osoba koju ste voljeli najviše na svijetu skriva lice koje nikada niste vidjeli? Kad bi svaki kutak te kuće šaptao priče koje nikada niste čuli? Što ako je ta tajna veća nego što možete podnijeti, a svaki novi korak otvara vrata boli, izdaje, ali i nevjerojatne snage? Ova priča nije samo o tajnama. Ova priča je o gubitku, otkriću i o tome kako se razrušeni svijetovi mogu ponovno graditi, jedan dijelić po jedan. Ali jeste li spremni saznati istinu? Jer jednom kad uđete u ovu kuću, nema povratka. Tog hladnog zimskog jutra dok je magla obavijala ulice Zagreba, Zrinka Vranjić je stajala pred starom kućom, koja je neočekivano postala njezina. Drhtavim rukama je držala ključeve, promatrajući trošnu fasadu koja je svjedočila desetljećima zanemarivanja. Kao 47-godišnja čistačica i udovica, nikada nije očekivala da će naslijediti imovinu, posebno ne od daljnjeg ujaka kojeg se jedva sjećala. Kuća se nalazila u starom dijelu Trnja, četvrti koja je nekad bila puna života, ali je sada nosila težak teret propadanja. Zrinka je duboko udahnula, skupljajući hrabrost dok je otključavala zahrđalu bravu. Vrata su zaškripala, otkrivajući mračnu unutrašnjost, koja je mirisala na vrijeme i zaborav. Prvi koraci po drvenom podu odjeknuli su kroz prazne prostorije. Daske su škripale pod njezinim nogama, kao da protestiraju protiv ovog uznemiravanja dugogodišnjeg mira. Izblijedjele žute tapete na zidovima ljuštile su se poput starih rana, otkrivajući tragove života koji je nekada ispunjavao ove prostorije. Zrinka je prstima prelazila preko zidova, osjećajući kako joj srce ubrzano kuca dok je polako istraživala svoju neočekivanu baštinu. U dnevnoj sobi, prašnjavi sunčevi zraci probijali su se kroz prljave prozore, stvarajući sablasne sjene na podu. Stari namještaj, prekriven bijelim plahtama, podsjećao je na duhove prošlosti. Zrinka je polako odmicala plahte, otkrivajući stolice i stolove koji su vjerojatno pamtili bolja vremena. Na kaminu je stajala izblijedjela fotografija nepoznate obitelji, njihovi osmijesi zamrznuti u vremenu koje je davno prošlo. Dok je hodala kroz kuću, Zrinka je osjetila kako je preplavljuju sjećanja na vlastiti život, na male stanove koje je čistila da bi preživjela nakon smrti svog voljenog Leona, na usamljene večeri kada bi se vraćala kući bez ikog tko bi je dočekao. Suze su joj navirale na oči, ali ih je brzo obrisala. Ovo je trebao biti novi početak, zar ne? No tada je došla do zadnje sobe. Nešto u vezi s njom bilo je drugačije. 3 velika zahrđala lokota visila su na masivnim vratima, kao čuvari mračne tajne. Zrinka je osjetila kako joj se koža ježi. Zašto bi netko toliko osigurao jednu sobu u napuštenoj kući? Instinkt joj je govorio da se okrene i ode. Ali znatiželja je bila jača. Odlučna da otkrije što se krije iza tih vrata, Zrinka je počela pretraživati kuću u potrazi za ključevima. Svaka ladica, svaki ormar, svaki kutak mogao je kriti odgovor. Nakon sati pretraživanja, umorna i prašnjava, spustila se u podrum. Ustajali zrak ispunjen vlagom otežavao je disanje. Pod snopom svjetlosti iz svoje baterije ugledala je hrpu starih novina u kutu. Nešto ju je potaknulo da ih pomakne. Ispod novina pronašla je malu drvenu kutiju, prekrivenu desetljećima prašine. Ruke su joj drhtale dok ju je otvarala. Unutra, na izbljedjeloj crvenoj tkanini ležala su 3 ključa. Srce joj je počelo snažno lupati. Je li moguće? Vraćajući se do zaključanih vrata, Zrinka je osjećala kako joj noge postaju teške sa svakim korakom. Jedan po jedan, lokoti su popuštali uz jezivi metalni zvuk. Kada je i posljednji pao, Zrinka je stavila ruku na kvaku. Trenutak istine. Vrata su se otvorila uz dugi bolni uzdah.
Miris ustajalog zraka i vlage zapuhnuo ju je poput udarca. Mrak sobe bio je gotovo opipljiv. Kroz prašnjavi prozor probijala se slaba svjetlost, otkrivajući prizor koji će zauvijek promijeniti njezin život. U kutu su bile uredno složene hrpe pisama, a u sredini sobe, poput spomenika prošlosti, stajao je veliki stari kovčeg. Zrinka je polako prišla hrpi pisama. Jedno pismo na vrhu bilo je otvoreno, a iz njega je virila fotografija. Uzela ju je drhtavim rukama i osjetila kako joj se svijet ruši. Na fotografiji je bio Leon, njezin pokojni muž, nasmijan i sretan, grleći nepoznatu ženu i 2 djece. Datum na poleđini fotografije bio je iz vremena njihovog braka. Suze su počele nekontrolirano teći niz njezino lice dok je počela čitati pisma. Bila su adresirana na Leona, pisana rukom žene koja se zvala Darija. Riječi su opisivale zabranjenu ljubav, tajnu vezu koja je trajala godinama, ali najgore tek dolazi. Djeca na fotografiji bila su njegova. Zrinka se srušila na prašnjavi, osjećajući kako joj se cijeli život raspada pred očima. Sve što je vjerovala o svom braku, o čovjeku kojeg je voljela i za kojeg je mislila da poznaje, bilo je laž. Među pismima, jedno je posebno privuklo njezinu pažnju. Na crvenoj omotnici bilo je napisano hitno, a pismo je još uvijek bilo zapečaćeno. Zrinka je zurila u njega, znajući da unutra vjerojatno leži još jedna bolna istina. Ali više nije bilo povratka. Morala je znati sve, drhtavim rukama. Zrinka je držala posljednje zapečaćeno pismo, znajući da će njegov sadržaj zauvijek promijeniti njezin život. Prostorija je bila ispunjena teškom tišinom, prekidanom samo zvukom njezinog ubrzanog disanja. Kroz prašnjavi prozor, kasno poslijepodnevno sunce stvaralo je sablasne sjene po podu, kao da i samo oklijevalo svjedočiti ovom trenutku istine. S mješavinom bijesa i neizdržive znatiželje, Zrinka je polako otvorila omotnicu. Papir je bio požutio od vremena, a rukopis na njemu je bio drhtav i očajan, potpuno drugačiji od elegantnih linija u ranijim pismima. Darijine riječi bile su natopljene očajem. Preklinjala je Leona da se javi, da objasni svoj iznenadni nestanak. Pisala je kako je teško bolesna, kako više ne može raditi, kako nema novca za lijekove ni hranu za djecu. Zrinka je osjetila kako joj se želudac okreće. Ovo nije bila samo priča o prevari. Bilo je to svjedočanstvo o potpunom napuštanju, o izdaji koja je nadilazila sam brak. Leon, čovjek za kojeg je mislila da poznaje svaki njegov osmijeh, svaku boru na licu, pokazao se sposobnim za nezamislivu okrutnost. Ustala je na noge, koje su joj klecale i prišla prozoru, pokušavajući udahnuti svježi zrak kroz napuklo staklo. Zagrebačke ulice dolje živjele su svojim uobičajenim životom, potpuno nesvjesne drame koja se odvijala u staroj kući. Kako je Leon mogao živjeti s ovom tajnom? Kako je mogao svako jutro poljubiti je za doručkom, znajući da negdje postoji druga obitelj koja ga očajnički treba? Odlučna da sazna više, Zrinka je počela metodično pretraživati sobu. U starom ormaru pronašla je fascikl pun bankovnih izvoda i potvrda o prijenosu novca. Leon je godinama slao novac Dariji, redovito i značajne iznose, ali transferi su iznenada prestali 2 godine prije njegove smrti. Zašto? Što se dogodilo? Sljedećeg jutra Zrinka se uputila u lokalnu poslovnicu Zagrebačke banke. Bank je bio moderna zgrada od stakla i čelika, u oštrom kontrastu s težinom prošlosti koju je nosila u sebi. Za šalterom ju je dočekao Marko Jelenić, sredovječni bankar umornoga lica. Kada mu je pokazala dokumente i objasnila situaciju, njegovo se lice smrknulo. Žao mi je, gospođo Vranjić, rekao je tiho, ali ne mogu vam dati informacije o tim računima. Bankarska tajna. Zastao je promatrajući njezino očajno lice. Nakon dugog trenutka spustio je glas. Ali mogu vam reći da potražite u Samoboru. Darija je živjela tamo, u staroj kući blizu crkve Svetog Anastazija. Zrinka nije gubila vrijeme. Sjela je u prvi autobus za Samobor, povijesni gradić udaljen samo pola sata od Zagreba. Tijekom vožnje promatrala je kroz prozor poznati krajolik.
Brežuljke prekrivene vinogradima, stare kućice s crvenim krovovima, sve je djelovalo tako idilično, u potpunoj suprotnosti s olujom u njezinom srcu. Pronalaženje Darijine kuće nije bilo teško, malo mjesto, svi su se međusobno poznavali. Ali prizor koji ju je dočekao sledio joj je krv u žilama. Kuća je bila napuštena, prozori razbijeni, nekad uredan vrt pretvoren u džunglu korova. Na vratima je visio lokot, a kroz prljava stakla mogla je vidjeti slojeve prašine na namještaju. Starija susjeda koja je zaljevala cvijeće u svom vrtu, primijetila je Zrinku kako stoji pred kućom. "Tražite Dariju?" upitala je, odlažući kantu za zalijevanje. "Jadna žena. Umrla je prije 3 godine. Rak, znate. Djeca su završila u domu za nezbrinutu djecu u Zagrebu." Zrinka je osjetila kako joj se noge odsjecaju. Darija je umrla sama, bolesna i napuštena, dok su njezina djeca, Leonova djeca, završila u domu. Sve to vrijeme dok je ona živjela svoj naizgled savršen život s Leonom, druga obitelj se raspadala u tišini. Na povratku u Zagreb, Zrinka je zurila kroz prozor autobusa, ali nije vidjela krajolik. Vidjela je samo lica s one fotografije, nasmiješenu Dariju, nevinu djecu i Leona, čovjeka kojeg je mislila da poznaje. Osjećaj krivnje ju je pritiskao poput tereta, iako racionalno znala da nije ona kriva za ovu tragediju. Ali sada, kada je znala istinu, nije li i njezina odgovornost da nešto učini? Da nekako ispravi nepravdu koju je Leon počinio. U svojoj glavi već je počela formirati plan. Pronaći će tu djecu, saznati što se s njima dogodilo. Možda nije mogla promijeniti prošlost, ali budućnost je još uvijek bila neispisana. Dok se autobus približavao Zagrebu, Zrinka je osjetila kako u njoj raste nova odlučnost. Ovo više nije bila samo priča o izdaji, postala je priča o iskupljenju. Sljedećeg jutra, Zrinka je stajala pred domom za nezbrinutu djecu u Zagrebu, masivnom sivom zgradom iz jugoslavenskog razdoblja, koja se uzdizala poput utvare nad Maksimirskom ulicom. Jesenski vjetar kovitlao je opalo lišće oko njezinih nogu, dok je skupljala hrabrost da uđe. Srce joj je lupalo tako snažno da je bila sigurna da ga mogu čuti i prolaznici na ulici. Unutrašnjost doma mirisala je na sredstvo za dezinfekciju i kuhani kupus, miris koji je Zrinku podsjetio na bolnicu u kojoj je Leon proveo svoje posljednje dane. Na recepciji ju je dočekala ravnateljica, Vesna Radulić. Žena strogog izraza lica, ali umornih očiju koje su svjedočile godinama provedenim, brinući se za napuštenu djecu. Njezin ured bio je mali i pretrpan dokumentima, sa starim računalom koje je tiho brujalo u kutu. "Da," rekla je Vesna nakon što je Zrinka objasnila situaciju. "Niko i Ivana su kod nas već 3 godine. Teški slučaj." Zastala je, proučavajući Zrinku preko ruba svojih naočala. "Trenutno su u procesu posvajanja, znate. Nekoliko obitelji je pokazalo interes." Zrinka je osjetila kako joj se grlo steže. "Mogu li ih vidjeti?" upitala je glasom koji je jedva prepoznala kao svoj. Vesna je dugo šutjela, važući situaciju, prije nego što je kimnula i ustala iz svoje stolice koja je zaškripala pod težinom godina. Dok su hodale dugim hodnikom, žuti zidovi bili su prekriveni dječjim crtežima, mali prozori u duše onih koji su ovdje živjeli. Vesna je zastala pred vratima učionice i nježno pokucala. Kada su ušle, Zrinka je odmah prepoznala djecu s fotografije, iako su sada bili stariji. Niko, 10-godišnjak tamnih očiju koje su podsjećale na Leonove, sjedio je sam u kutu čitajući knjigu. Ivana, njegova 7-godišnja sestra, slagala je slagalicu s drugom djevojčicom, njezin sramežljivi osmijeh tako poznat da je Zrinki srce preskočilo otkucaj. "Niko, Ivana," pozvala ih je Vesna nježno. "Imam nekoga tko vas želi upoznati." Djeca su podigla pogled i Zrinka je osjetila težinu njihovih pogleda poput fizičkog udarca. U Nikovim očima vidjela je nepovjerenje, godine razočaranja koje su se nataložile u tako mladoj duši. Ivana je djelovala znatiželjno, ali oprezno, kao da se boji dopustiti si nadu. "Zdravo," rekla je Zrinka, pokušavajući zadržati stabilnost u glasu.
Ja sam poznavala vašeg oca. Niko je odmah spustio pogled natrag na svoju knjigu, njegova reakcija glasnija od bilo kakvih riječi. Ivana je prestala slagati slagalicu, njezini mali prsti zaustavljeni u zraku iznad stola. Zrinka je pokušala započeti razgovor, ali riječi su zvučale prazno i neadekvatno u tišini sobe. Kako objasniti djeci kompleksnost situacije? Kako im reći da je žena njihovog oca došla jer želi popraviti njegove greške? Nakon nekoliko mučnih pokušaja komunikacije, Niko je konačno progovorio, njegov glas oštar poput noža. Jeste li i vi došli gledati nas kao u zoološkom vrtu? Kao svi ostali koji dođu pa odu? Njegove riječi pogodile su Zrinku ravno u srce. Koliko je potencijalnih posvojitelja već prošlo kroz ova vrata? Koliko puta su ova djeca morala prolaziti kroz bol nadanja i razočaranja? Ivana je ustala od stola i prišla bliže, promatrajući Zrinku s mješavinom znatiželje i straha. Jeste li poznavali i našu mamu? Upitala je tiho, njezin glas jedva glasniji od šapata. Zrinka je osjetila kako joj se oči pune suzama. Ne, odgovorila je iskreno. Nisam imala tu čast, ali znam da vas je jako voljela. Ostatak posjeta prošao je u teškoj tišini isprekidanoj povremenim pokušajima razgovora. Kada je došlo vrijeme za odlazak, Zrinka je osjetila kako joj se srce kida. Djeca su ostala u učionici, Niko i dalje fokusiran na svoju knjigu, Ivana mašući malenom rukom u pozdrav. Na izlasku Vesna ju je zaustavila. Gospođo Vranjić, rekla je tiho, ovo su dobra djeca koja su prošla kroz previše toga. Ako namjeravate biti dio njihovih života, molim vas, budite sigurni da to stvarno želite. Ne mogu podnijeti još jedno razočaranje. Dok je hodala natrag prema tramvajskoj stanici, Zrinka je osjećala težinu odgovornosti koju je preuzela. Ovo nisu bila samo djeca njezinog pokojnog muža. Bili su nevine žrtve odluka odraslih, duše koje su trebale ljubav i stabilnost. Ali, je li ona bila sposobna pružiti im to? Je li mogla prebroditi vlastitu bol i gorčinu kako bi postala osoba koju su ova djeca trebala? Nebo nad Zagrebom počelo se mračiti, prve kapi kiše padale su na pločnik. Zrinka je podigla pogled prema prozorima doma, znajući da negdje iza tih zidova dvoje djece nose teret prevelik za njihova mala ramena. Njezina odluka bila je donesena. Nije mogla promijeniti prošlost, ali mogla je pokušati stvoriti bolju budućnost. Vrativši se u staru kuću, Zrinka se osjećala iscrpljeno, kao da je prošlo nekoliko godina, a ne samo jedan dan. Sjela je na prašnjavu stolicu u dnevnoj sobi, gdje je kroz prljave prozore prodirala večernja svjetlost, stvarajući sablasne sjene po podu. Njezin pogled privukla je još jedna omotnica, koju ranije nije primijetila, zapečaćena službenim pečatom odvjetničkog ureda. Drhtavim rukama otvorila je omotnicu i izvadila dokument. Bio je to Leonov testament. Slova su plesala pred njezinim očima dok je čitala, a svaka riječ bila je poput udarca u srce. Leon je znao. Znao je da će jednog dana njegova tajna izaći na vidjelo. U testamentu je ostavio jasne upute. Zrinka je trebala preuzeti skrb nad Nikom i Ivanom. Draga Zrinka, pisalo je njegovim poznatim rukopisom, znam da kad ovo budeš čitala, mrzit ćeš me više nego što si ikada mislila da je moguće. I zaslužujem to. Ali te molim, ne dopusti da moje greške unište živote nedužne djece. Ti si najjača i najbolja osoba koju sam ikada poznavao. Samo ti možeš učiniti ono što ja nisam imao hrabrosti. Dati im dom i ljubav koju zaslužuju. Suze su kapale na papir, razmazujući tintu. Kako se usudio? Kako se usudio tražiti od nje da popravi njegove greške? Da preuzme odgovornost za njegovu izdaju? Ali u dubini duše znala je da nije to ono što ju je najviše boljelo. Najviše ju je boljelo to što je, unatoč svemu, i dalje vjerovao u nju. Vjerovao je da ima snage za ono što on sam nije mogao učiniti. U kutu sobe pronašla je kutiju s fotografijama. Bile su to slike Nika i Ivane s Darijom, rođendani, izleti, obični trenuci sreće uhvaćeni objektivom. Na jednoj fotografiji Darija je držala bebu Ivanu u naručju.
njezin osmijeh pun ljubavi i nade. Na drugoj, mali Niko je učio voziti bicikl, njegov ponosan osmijeh tako sličan Leonovom. Svaka slika bila je dokaz života koji je postojao paralelno s njezinim života ispunjenog i radošću i tugom. Iznenada začulo se kucanje na vratima. Bio je to Krešimir Blažević, odvjetnik zadužen za Leonovu ostavštinu. Njegov izraz lica bio je ozbiljan dok je ulazio u kuću, aktovka pod rukom djelovala je teško od dokumenata koje je nosio. Gospođo Vranjić, započeo je, sjedajući, nasuprot njoj, moram vas upoznati s uvjetima nasljedstva. Kuća ima određene uvjete. Zastao je promatrajući njezinu reakciju. Leon je postavio jasan uvjet. Kuća će biti vaša samo ako preuzmete skrb nad djecom. U suprotnom, imovina će biti prenesena na dobrotvornu organizaciju za pomoć napuštenoj djeci. Zrinka je zurila u odvjetnika, osjećajući kako joj se svijet ponovno okreće na glavačke. Nije se radilo samo o moralnoj odluci. Leon je osigurao da mora donijeti konkretnu odluku. Kuća ili ništa, nova obitelj ili samoća. Koliko imam vremena za odluku? Upitala je tiho. Mjesec dana, odgovorio je Krešimir vadeći još dokumenata iz svoje aktovke. Ali to nije sve. Postoje i drugi dokumenti koje morate vidjeti. Sljedeća 2 sata proveli su pregledavajući papire, financijske izvještaje, medicinske kartone, školske dokumente. Leon je sve dokumentirao, svaki detalj života svoje tajne obitelji. Bilo je tu i pisama koja nikada nije poslao, ispunjenih kajanjem i željom da sve prizna, da učini pravu stvar. Ali strah je uvijek bio jači. Kada je Krešimir otišao, Zrinka je ostala sama u mraku kuće. Mjesec je bacao blijedo svjetlo kroz prozore, osvjetljavajući fotografije razbacane po podu. Uzela je jednu, na njoj su Niko i Ivana bili na moru, njihovi osmijesi široki i bezbrižni. To je bilo prije nego što su izgubili majku, prije nego što ih je život natjerao da tako mladi nauče što znači gubitak. U tišini noći Zrinka je razmišljala o svom životu, o godinama provedenim čisteći tuđe domove, o samoći koja ju je pratila nakon Leonove smrti, o djeci koja su čekala u domu, noseći teret prevelik za njihova mala ramena. Možda je ovo bila prilika ne samo da ispravi Leonove greške, već i da pronađe novi smisao, novu svrhu. Ali strah je bio tu, stvaran i opipljiv. Što ako ne bude dovoljno dobra? Što ako ne uspije doprijeti do njih? Što ako ih samo još više povrijedi? Pogledala je ponovno testament u svojim rukama, Leonove, posljednje riječi koje su je molile za oproštaj i za pomoć. Nije mogla vratiti vrijeme, nije mogla izbrisati bol koju su svi pretrpjeli. Ali možda, samo možda, mogla je stvoriti nešto novo iz ruševina prošlosti. Sljedećih nekoliko dana Zrinka je redovito posjećivala dom, noseći male darove za Nika i Ivanu. Svaki put kad bi prošla kroz teška vrata doma, osjećala je kako joj srce ubrzano kuca, ne znajući kakav će je doček čekati. Tog tmurnog četvrtka, nebo nad Zagrebom bilo je teško od oblaka, kao da i vrijeme osjeća težinu situacije. U rukama je nosila knjigu za Nika, primijetila je njegov interes za pustolovne priče i malu plišanu mačku za Ivanu. Vesna ju je dočekala s blagim osmijehom, već navikla na njezine posjete. Danas su u dvorištu, rekla je, vodeći je kroz labirint hodnika do stražnjeg dvorišta doma. Niko je sjedio sam na staroj klupi, potpuno uronjen u knjigu koju je čitao. Ivana se ljuljala na ljuljački, njezine noge jedva dodirujući tlo. Kad je ugledala Zrinku, zaustavila se, ali nije sišla s ljuljačke. Niko nije podigao pogled s knjige, ali Zrinka je primijetila kako su mu se ramena ukočila, svjestan njezine prisutnosti. Donijela sam vam nešto, rekla je Zrinka približavajući se polako. Ivana je prva popustila, njezina znatiželja nadvladala je oprez. Prišla je i uzela plišanu mačku, njezini mali prsti milovali su meko krzno igračke. Zove se Luna, rekla je Zrinka, kao mjesec. Niko je i dalje sjedio nepomično, ali Zrinka je vidjela kako mu oči povremeno skreću prema knjizi koju je donijela. Položila ju je na klupu pored njega, dovoljno blizu da je može dohvatiti,
ali ne preblizu da bi se osjećao ugroženo. Zašto dolazite? Iznenada je upitao Niko, njegov glas oštar od nepovjerenja. Svi dođu nekoliko puta i onda nestanu. Kao da smo neka predstava koju dođu pogledati. Njegove riječi pogodile su je ravno u srce. Ivana je prestala milovati mačku čekajući njezin odgovor. Zrinka je duboko udahnula, znajući da je ovo ključni trenutak. Dolazim jer mi je stalo, rekla je iskreno. I znam da vam je teško vjerovati u to, ali neću nestati čak i ako me pokušate otjerati. To svi kažu, odgovorio je Niko konačno je pogledavši. U njegovim očima vidjela je godine boli i razočaranja. I naš otac je to govorio, pa gdje je sad? Tišina koja je uslijedila bila je teška poput olova. Ivana je čvrsto stisnula plišanu mačku uz prsa, kao da se boji da će joj je netko oduzeti. Zrinka je osjetila kako joj suze naviru na oči, ali ih je zadržala. Ova djeca su već vidjela previše suza. Vaš otac je napravio mnogo grešaka, rekla je tiho. I ne mogu promijeniti ono što je učinio, ali mogu biti ovdje sada ako mi dopustite. Iznenada Ivana je prišla i sjela pored nje na klupu. Jeste li znali našu mamu? Upitala je, njezin glas jedva glasniji od šapata. Ne, odgovorila je Zrinka, ali znam da vas je jako voljela i da je bila vrlo hrabra žena. Niko je podigao knjigu koju mu je donijela, prelazeći prstima preko korica. Zašto? Upitao je. Zašto vam je toliko stalo? Zrinka je zastala, tražeći prave riječi. Zato što svi zaslužujemo drugu šansu, rekla je konačno. I vi, i ja. Možda možemo zajedno pronaći nešto novo, nešto bolje. Mali osmijeh zatitrao je na Ivaninim usnama, prvi koji je Zrinka vidjela. Niko nije rekao ništa, ali je otvorio knjigu i počeo čitati prvi odlomak. Bio je to mali korak, gotovo neprimjetan, ali Zrinka je osjetila kako joj srce poskakuje od nade. Ostatak poslije podneva proveli su u tišini, svako u svom svijetu, ali nekako povezani. Ivana je igrala se s lunom, povremeno šapćući nešto u njezino plišano uho. Niko je čitao, ali je ovaj put ostao sjediti blizu njih. Kada je došlo vrijeme za odlazak, Ivana ju je zagrlila, brzo i sramežljivo, prije nego što je otrčala unutra. Niko je samo kimnuo, ali je zadržao knjigu. Na izlasku iz doma Vesna ju je zaustavila. Vidim promjenu u njima, rekla je tiho. Malu, ali je vidim. Nemojte odustati. Zrinka je kimnula, osjećajući težinu odgovornosti, ali i tračak nade. Možda su rane bile duboke, ali nisu bile neizlječive. Možda je vrijeme da svi dobiju drugu šansu. Dok je jesensko sunce polako zalazilo iza zagrebačkih zgrada, Zrinka je odlučila istražiti više o Dariji. Vratila se u Samobor, ovaj put s čvrstom namjerom da otkrije svaki detalj o ženi koja je dijelila Leonov život. Stara kuća i dalje je stajala napuštena, ali ovog puta Zrinka je došla pripremljena, s ključem koji je dobila od susjede koja je čuvala kuću. Unutrašnjost kuće bila je kao vremenska kapsula. Prašina je prekrila sve površine, ali ispod nje mogao se nazrijeti život koji se ovdje nekada odvijao. Na zidovima su visjele fotografije sretnih trenutaka. Darija s djecom u parku, na moru, ispred Zagrebačke katedrale. Male cipele još uvijek su stajale uredno posložene kraj ulaza, kao da čekaju da ih netko obuje. U spavačoj sobi, u ladici noćnog ormarića, Zrinka je pronašla dnevnik uvezan u izblijedjelu plavu kožu. Sjela je na krevet koji je zaškripao pod njezinom težinom i počela čitati. Darijine riječi bile su kao prozor u drugi svijet, svijet ispunjen i radošću i bolom. Dragi dnevniče, danas sam ga opet vidjela s njom u gradu. Izgledali su sretno, ona se smijala nečemu što je rekao. Ne mogu je mrziti, iako bih možda trebala. Vidim kako ga gleda s istom ljubavlju koju sam i ja nekad osjećala. Ali što je s našom djecom? Tko će njih gledati tako? Stranice su bile ispunjene svakodnevnim borbama, računima koje nije mogla platiti, noćima provedenim uz bolesnu Ivanu, Nikovim prvim danom u školi. Ali najviše je pisala o Leonu, o njegovim obećanjima da će se vratiti, o novcu koji je slao,
o telefonskim pozivima koji su postajali sve rjeđi. Zrinka je osjetila kako joj suze teku niz lice dok je čitala posljednje stranice dnevnika, pisane drhtavom rukom. Doktor kaže da nemam još dugo. Što će biti s mojom djecom? Leon ne odgovara na pozive već mjesecima. Bojim se, ne za sebe, već za njih. Tko će ih voljeti kada mene više ne bude? Tko će im reći koliko su posebni, koliko zaslužuju biti voljeni? Iznenada, Zrinka je začula korake iza sebe. Okrenula se i ugledala stariju gospođu koja je stajala na vratima sobe. Bila je to ona ista susjeda, Ana, koja joj je dala ključ. Često je sjedila ovdje i pisala, rekla je Ana tiho, prilazeći krevetu. Čak i kad je bila najslabija, pisala je. Govorila je da želi da djeca jednog dana znaju koliko ih je voljela. Ana je sjela pored Zrinke, njezine umorne oči pune sjećanja. Znate, nikad nije rekla ružnu riječ o Leonu čak ni na kraju. Samo je željela da djeca budu sretna i voljena. Bio je dobar čovjek, govorila je, samo slab. Zrinka je zurila u dnevnik u svojim rukama, osjećajući težinu Darijinih riječi. Jeste li znali za mene? Upitala je tiho. Ana je kimnula. Darija je znala sve. Jednom vas je vidjela na trgu Bana Jelačića, rekla je da imate dobar osmijeh. Nije vas krivila, znate. Govorila je da ljubav nije nešto što možemo kontrolirati. Te riječi pogodile su Zrinku poput udarca. Darija, žena koju je nesvjesno smatrala drugom ženom, pokazala se većom osobom nego što je itko od njih bio. Zadnjih dana, nastavila je Ana, stalno je ponavljala jednu te istu stvar, da želi da njezina djeca znaju da su voljena, da zaslužuju sve dobro u životu. Mislim da bi bila sretna znajući da ste ih pronašli. Zrinka je ustala i prišla prozoru. Vani su se palile prve ulične svjetiljke, bacajući zlatno svjetlo na puste ulice Samobora. U daljini se mogao vidjeti toranj crkve Svetog Anastazija. Njegov sat otkucavao je 6 sati. Moram im pokazati ovaj dnevnik, rekla je Zrinka odlučno. Moraju znati koliko ih je njihova majka voljela. Ana je ustala i položila ruku na Zrinkino rame. Učinite to, ali budite nježni, istina ponekad više boli od laži. Dok je napuštala kuću, Zrinka je osjetila kako se nešto u njoj promijenilo. Ovo više nije bila priča o Leonu i njegovoj izdaji. Bila je to priča o ljubavi, o žrtvi, o snazi koju pronalazimo kada mislimo da smo najslabiji. Darija je svojoj djeci ostavila najveći dar koji je mogla, svjedočanstvo o bezuvjetnoj ljubavi. Sljedeće. Jutro osvanulo je hladno i maglovito, tipično za zagrebačku jesen. Zrinka je stigla u dom ranije nego obično, Darijin dnevnik čvrsto stisnut u rukama. Vesna ju je dočekala s zabrinutim izrazom lica. Niko je imao tešku noć, rekla je, budio se vrišteći iz noćnih mora. Možda danas nije najbolji dan, upozorila je Vesna. Ali Zrinka je znala da savršenog dana za ovo nikad neće biti. U maloj sobi za posjete, Niko i Ivana su je već čekali. Ivana je držala Lunu, plišanu mačku, dok je Niko sjedio udaljen od svih, zagledan kroz prozor u maglovito dvorište. Donijela sam nešto što morate vidjeti, rekla je Zrinka tiho, položivši dnevnik na stol između njih. Ovo je pripadalo vašoj majci. Reakcija je bila trenutačna. Niko se okrenuo tako brzo da je zamalo prevrnuo stolicu. Ivana je prestala gladiti Lunu, njezine oči široke i pune iščekivanja. Zrinka je polako otvorila dnevnik, pazeći da ne ošteti krhke stranice. Vaša majka je pisala ovo za vas, započela je, glas joj je podrhtavao. Željela je da znate koliko vas je voljela. Počela je čitati odabrane dijelove, pažljivo birajući riječi. Čitala je o Nikovom prvom danu u školi, kako je Darija satima birala savršenu školsku torbu. O tome kako je Ivana s 3 godine pjevala Kad si sretan svima u parku. O malim, svakodnevnim trenucima koje je Darija tako brižno zapisivala. Ivana se prva slomila. Tihi jeca i tresli su njezino malo tijelo. Zrinka je instinktivno pružila ruku i na njezino iznenađenje Ivana ju je prihvatila, privijajući se uz nju kao
da traži utjehu koju je tako dugo željela. Niko je ostao nepomičan, ali Zrinka je vidjela kako mu suze teku niz lice. Njegove ruke su bile stisnute u čvrste šake, kao da se bori sam sa sobom. Zašto nam niste ovo ranije pokazali? Upitao je kroz stisnute zube. Nisam znala za dnevnik do jučer, odgovorila je iskreno Zrinka. Ali čim sam ga pronašla, znala sam da ga morate vidjeti. Nastavila je čitati, ovaj put o Darijinim nadama i snovima za njihovu budućnost, o tome kako je željela da Niko postane što god želi biti, kako je vjerovala u njegovu snagu i inteligenciju, o tome kako je vidjela umjetničku dušu u maloj Ivani i nadala se da će je život dovesti do mjesta gdje će moći slobodno izraziti svoju kreativnost. Ona nas nije željela ostaviti, prošaptao je Niko, više sebi nego drugima. Nije imala izbora. Ne, potvrdila je Zrinka nježno. Nije imala izbora, ali je ostavila sve ovo za vas, da nikad ne zaboravite koliko ste voljeni. Tišina koja je uslijedila bila je ispunjena teškim emocijama. Ivana je i dalje jecala, ali sad su to bili tiši, iscrpljeni jecaji. Niko je konačno ustao i prišao bliže, njegove ruke su drhtale dok je dodirivao stranice dnevnika. Mogu li ga zadržati? Upitao je tiho. Naravno, odgovorila je Zrinka. On pripada vama. Niko je uzeo dnevnik i pritisnuo ga uz prsa, kao da grli dio majke koji mu je tako dugo nedostajao. Ivana se odmakla od Zrinke i prišla bratu, prvi put, pokazujući tu prirodnu povezanost koju su morali imati kao brat i sestra. Hoćeš mi čitati? Upitala je Ivana brata. Njezin glas još uvijek drhtav od plača. Niko je kimnuo i prvi put otkad ga je Zrinka upoznala, vidjela je tračak nježnosti u njegovim očima. Sjeli su zajedno na mali kauč. Niko je otvorio dnevnik, a Ivana se sklupčala uz njega s lunom u naručju. Zrinka je ustala, znajući da im treba dati vremena nasamo s ovim dijelom njihove majke. Ali prije nego što je stigla do vrata, Niko ju je pozvao. Hvala, rekao je jednostavno, ali u toj jednoj riječi bilo je više emocija nego u svemu što je dotad rekao. Vikend je konačno stigao. I Zrinka je odlučila pokazati Niku i Ivani kuću koju je naslijedila. Dobila je posebnu dozvolu od Vesne, koja je vidjela napredak u odnosu djece prema Zrinki nakon otkrića dnevnika. Tog subotnjeg jutra, nebo nad Zagrebom bilo je neobično vedro, kao da i vrijeme želi dati svoj blagoslov ovom novom početku. Kada su ušli u kuću, djeca su zastala na pragu, nesigurna i pomalo uplašena. Niko je instinktivno uzeo Ivanu za ruku štiteći je kao što je to činio godinama. Zrinka je upalila svjetla i širom otvorila prozore, puštajući svježi jesenski zrak da ispuni prostorije. Ovo je sada naš dom, rekla je nježno, promatrajući njihove reakcije. Možemo ga urediti kako god želimo. Ivana je polako počela istraživati prostorije, još uvijek držeći lunu čvrsto uz sebe. Zaustavila se kod starog klavira u dnevnoj sobi, prstima lagano dodirujući prašnjave tipke. Mama je svirala klavir, rekla je tiho, više sebi nego drugima. Zrinka je kimnula, sjećajući se bilješke o tome u Darijinom dnevniku. Niko je bio oprezniji, krećući se kroz kuću kao da očekuje da će se nešto loše dogoditi u svakom trenutku. Kada su stigli do zatvorenog dijela kuće gdje su pronađena pisma i fotografije, zastao je. Je li ovo mjesto gdje nije morao završiti pitanje? Da, odgovorila je Zrinka iskreno. Ali sada možemo to pretvoriti u nešto drugo. Možda tvoju sobu za učenje ili Ivanin umjetnički kutak. Ivana je živnula na spomen umjetnosti. Mogu li imati svoje boje? Upitala je, prvi put pokazujući istinski entuzijazam. I papire za crtanje? Naravno da možeš, nasmiješila se Zrinka. Možemo zajedno odabrati sve što ti treba. Niko je prišao starom kovčegu, koji je još uvijek stajao u kutu sobe. Otvorio ga je polako, unutra su bile složene stare fotografije i pisma. Uzeo je jednu fotografiju, bila je to slika njega i Ivane na moru, posljednje ljeto koje su proveli s majkom. Njegove ruke su drhtale dok ju je držao. Možemo napraviti zid sa slikama,
predložila je Zrinka nježno. Sve naše lijepe uspomene, stare i nove. Naše? Upitao je Niko, gledajući je prvi put direktno u oči. Da, ako želite. Ovo može biti novi početak za sve nas. Ivana je već počela planirati kako će urediti svoj kutak. Njezin glas je postao življi dok je opisivala sve boje koje želi koristiti. Niko ju je slušao s malim osmijehom na licu, prvi put dopuštajući si da se opusti. Zrinka je otišla u kuhinju pripremiti ručak, ostavljajući djecu da istraže kuću svojim tempom. Dok je pripremala jednostavnu tjesteninu s umakom od rajčica, jelo koje je Darija često spremala djeci, prema dnevniku, čula je njihove korake na katu, tiho došaptavanje i povremeni smijeh. Kada je ručak bio gotov, pozvala ih je u blagovaonicu. Stol je bio star, ali čvrst, dovoljno velik za malu obitelj. Ivana je sjela odmah do Zrinke dok je Niko zauzeo mjesto preko puta. Jeli su u tišini nekoliko trenutaka, a onda je Ivana iznenada rekla: ovo je kao mamin umak. Zrinka je kimnula dirnuta što je djevojčica prepoznala okus. Pronašla sam recept u dnevniku. Mislila sam da bi vam se moglo svidjeti. Niko je spustio vilicu i pogledao je dugo i pažljivo. Pročitali ste cijeli dnevnik? Da, priznala je Zrinka. Željela sam vas upoznati kroz njezine oči. Željela sam znati što vam je važno, što volite. Zašto? Upitao je Niko. Zašto se toliko trudite? Zrinka je pažljivo odložila svoj pribor za jelo, razmišljajući o odgovoru. Zato što svatko zaslužuje dom. Mjesto gdje se osjeća sigurno i voljeno. I zato što mislim da i ja trebam vas koliko vi trebate mene. Tišina koja je uslijedila bila je drugačija od prijašnjih. Nije bila teška i napeta, već puna razumijevanja. Ivana je ustala sa svoje stolice i zagrlila Zrinku, a nakon nekoliko trenutaka, na njihovo iznenađenje, i Niko im se pridružio u zagrljaju. Dok je njihov odnos polako napredovao, novi izazovi su se počeli pojavljivati. Jednog tmurnog četvrtka, dok je Zrinka čistila kuću pripremajući se za dolazak djece preko vikenda, zazvonio je telefon. Bio je to poziv iz Nikove škole. Dogodio se incident koji je zahtijevao njezinu hitnu prisutnost. Kad je stigla u osnovnu školu Kralj Tomislav, zatekla je Nika kako sjedi pred uredom ravnatelja, s podlivom ispod oka i ogrebotinama na rukama. Pokraj njega je stajao drugi dječak, također s vidljivim ozljedama, dok su njihovi roditelji nervozno čekali da budu pozvani unutra. Profesor Andrija Krnić, visok i strog čovjek sjedih sljepočnica, pozvao ih je u svoj ured. Prostorija je mirisala na stari papir i drvo, a velike police s knjigama stvarale su gotovo prijeteću atmosferu. Niko je sjeo pored Zrinke, njegovo tijelo napeto poput strune. Gospođo Vranjić, započeo je profesor Krnić, ovo je 3. incident ovog mjeseca. Ne možemo tolerirati nasilno ponašanje u našoj školi. Prije nego što je Zrinka stigla odgovoriti, majka drugog dječaka je progovorila: taj vaš sin je divljak. Napao je mog Marka bez ikakvog razloga. Nije istina, viknuo je Niko, njegove oči pune suza. On je rekao je da sam smeće, koje ni vlastiti otac nije htio. Tišina koja je uslijedila bila je teška poput olova. Zrinka je osjetila kako joj srce puca dok je gledala dječaka koji se trudio ne zaplakati pred svima. Gospodine Krniću, rekla je Zrinka mirnim glasom, iako je iznutra drhtala, jeste li pitali zašto je došlo do sukoba? Jeste li svjesni kroz što je Niko prošao? Profesor je uzdahnuo, prebirući po papirima na svom stolu. Gospođo Vranjić, iskreno nisam siguran jeste li vi najbolja osoba za brigu o ovom dječaku. Vaša situacija je nekonvencionalna, u najboljem slučaju. Te riječi pogodile su je poput šamara. Niko je skočio na noge, njegov glas drhtao je od bijesa. Ne govorite tako o njoj. Ona je jedina koja se stvarno brine. Niko, Zrinka je nježno stavila ruku na njegovo rame. Molim te, sjedni. Okrenula se prema profesoru, njezin glas čvrst i odlučan.
Gospodine Krniću, možda jesam nekonvencionalan izbor, ali sam jedini izbor koji ova djeca trenutno imaju. I borit ću se za njih svim silama. Niko treba pomoć neosudu. Nakon dugog razgovora dogovoreno je da će Niko početi pohađati školsko savjetovanje. Na izlasku iz škole, dječak je šutio, njegove ruke još uvijek stisnute u šake. Žao mi je, rekao je konačno dok su hodali prema tramvajskoj stanici. Nemoj biti, odgovorila je Zrinka. Ti nisi kriv što te drugi ne razumiju, ali moramo naći bolji način da se nosimo s tim. Zastala je i okrenula se prema njemu. Znaš, tvoja mama je pisala u dnevniku kako si uvijek bio zaštitnik, kako si čak i kao malo dijete štitio Ivanu od svega. Ali ponekad najhrabrija stvar koju možemo učiniti je ne reagirati na provokacije. Niko je podigao pogled, njegove oči pune suza koje je tako dugo zadržavao. Ne želim da misle da mogu govoriti takve stvari o mojoj obitelji. Tvoja obitelj je ono što mi zajedno izgradimo, rekla je Zrinka, privlačeći ga u zagrljaj, i nitko nam to ne može oduzeti. Te večeri kada su se vratili kući, Ivana je odmah primijetila Nikove ozljede. Umjesto da ga ispituje, samo je donijela svoj novi set bojica i počela crtati. Nakon nekog vremena pokazala im je crtež. Bila je to slika njih troje, držeći se za ruke ispred njihove kuće. Ovo je naša obitelj, rekla je jednostavno pružajući crtež Niku. Zrinka je gledala kako Niko pažljivo uzima sestrinu sliku. Njegove oči pune emocija koje nije mogao izraziti riječima. Možda njihova obitelj nije bila konvencionalna, možda su imali mnoštvo izazova pred sobom, ali bili su zajedno. I to je bilo najvažnije. Život je polako ulazio u neku novu rutinu kada je iznenadno pokucanje na vratima prekinulo njihovo mirno, nedjeljno popodne. Zrinka je otvorila vrata i našla se licem u lice s čovjekom srednjih godina, čija je pojava instantly izazvala nelagodu. Bio je to Mislav Radić, Leonov bivši kolega kojeg je pamtila s nekoliko poslovnih druženja. Zdravo, Zrinka, rekao je s umjetnim osmijehom koji nije dosezao njegove hladne oči. Mogu li ući? Imamo nešto važno za razgovarati. U dnevnoj sobi, gdje su Niko i Ivana slagali puzzle, nastala je trenutačna napetost. Djeca su instinktivno osjetila da nešto nije u redu. Zrinka ih je zamolila da odu u svoje sobe, ali Niko je oklijevao, njegov zaštitnički instinkt već u punoj snazi. Sve je u redu, uvjerila ga je Zrinka, iako je i sama osjećala kako joj srce ubrzano kuca. Samo trebam razgovarati s gospodinom Radićem. Kad su djeca nevoljko otišla, Mislav je izvadio fascikl iz svoje aktovke. Leon mi je dugovao značajan iznos novca, rekao je bez uvoda. Imam sve dokumente koji to dokazuju. Ako ne dobijem svoj novac, morat ću pokrenuti sudski postupak za preuzimanje kuće. Zrinka je osjetila kako joj se krv ledi u žilama. O čemu govoriš? Leon nikad nije spomenuo nikakav dug. Naravno da nije, nasmijao se Mislav hladno. Leon je bio pun tajni, zar ne? Uostalom, vidim da si već upoznata s nekima od njih. Njegov pogled je prešao preko dječjih igračaka razbacanih po sobi. Zrinka je instinktivno pogledala prema stubištu, bojeći se da djeca možda prisluškuju. Koliko? Upitala je tiho. Mislav je napisao broj na komad papira i gurnuo ga prema njoj. Iznos je bio vrtoglav, daleko izvan njezinih mogućnosti. Dajem ti tjedan dana da odlučiš, rekao je ustajući. Ili plati, ili se pripremi za sudsku bitku. Nakon što je otišao, Zrinka je odmah nazvala Krešimira, odvjetnika koji je radio na Leonovom testamentu. Dogovoren je hitni sastanak za sljedeće jutro. U odvjetničkom uredu, okružena teškim drvenim namještajem i policama punim pravnih knjiga, Zrinka je pokazala Krešimiru Mislavove dokumente. Nešto ovdje ne štima, rekao je Krešimir nakon pažljivog pregleda. Datumi se ne poklapaju s Leonovim financijskim izvještajima. Dajte mi nekoliko dana da ovo istražim. Ali vrijeme nije bilo na njihovoj strani. Mislav se vratio nakon točno tjedan dana, ovaj put s prijetećim tonom u glasu. Znam sve o djeci, rekao je tiho. Znam da pokušavaš dobiti skrbništvo nad njima. Bilo bi šteta da netko obavijesti
nadležne službe o određenim nepravilnostima. Kakve nepravilnosti? Upitala je Zrinka, osjećajući kako joj bijes raste u grudima. Sigurno ih možemo naći, odgovorio je s podlim osmijehom. Samohrana žena bez stabilnih primanja pokušava posvojiti djecu svog pokojnog muža iz njegove izvanbračne veze. Zvuči dosta komplicirano, zar ne? Prije nego što je Zrinka stigla odgovoriti, začuo se Nikov glas. Ostavite je na miru. Dječak je stajao na stubištu, drhteći od bijesa, sa suzama u očima. Mislav se okrenuo, iznenađen. Ah, mali čuvar, narugao se. Baš kao tvoj otac, misliš da možeš sve zaštititi, ali na kraju samo stvaraš više problema. Dosta. Zrinkin glas odjeknuo je prostorijom. Izlazi iz moje kuće. Odmah. Tvoje kuće. Nasmijao se Mislav. Nećemo se tako rastati, draga moja. Vidimo se na sudu. Nakon što je otišao, Zrinka je privukla Nika u čvrst zagrljaj. Žao mi je što si to morao čuti, prošaptala je. Hoće li nas razdvojiti? Upitao je Niko, njegov glas pun straha koji je pokušavao sakriti. Nikada, odgovorila je Zrinka odlučno. Borit ću se za vas do zadnjeg daha. Te večeri nakon što su djeca zaspala, Zrinka je sjedila u dnevnoj sobi pregledavajući sve dokumente koje je imala. Morala je postojati neka rupa u Mislavovoj priči, nešto što je previdjela. Nije mogla dopustiti da im ovaj čovjek uništi sve što su počeli graditi. Odlučna da se suprotstavi Mislavovim prijetnjama, Zrinka je organizirala sastanak u svojoj kući. Vani je padala prva jesenski kiša, bubnjajući po prozorima dok su Krešimir i Mislav sjedili u dnevnoj sobi. Napetost u zraku bila je gotovo opipljiva. Zrinka je stajala kraj kamina, držeći Leonov testament i dokumentaciju koju je pronašla. Gospodine Radiću, započeo je Krešimir službenim tonom, pregledao sam vašu dokumentaciju o navodnom dugu. Postoje određene nepravilnosti koje bih želio raspraviti. Mislav se nervozno promeškoljio u svojoj stolici. Kakve nepravilnosti? Dokumenti su potpuno legitimni. Zaista? Zrinka je izvadila staru fotografiju iz fascikla. Onda mi možete objasniti zašto ste na ovoj fotografiji s Darijom. Fotografija je snimljena točno u vrijeme kada je Leon prestao slati novac. Mislavovo lice je problijedilo. Na fotografiji je bio uhvaćen kako prima novac od Darije ispred Zagrebačke bolnice. Zrinka je pronašla sliku skrivenu među stranicama Darijinog dnevnika zajedno s bilješkom koja je objašnjavala sve. Vi ste ucjenjivali Dariju, nastavila je Zrinka. Njezin glas drhtao je od bijesa. Saznali ste za njezinu vezu s Leonom i iskoristili to. Uzimali ste novac koji je Leon slao za djecu. To nije istina, zamuckao je Mislav, ali njegova reakcija ga je odala. U dnevniku piše sve, rekla je Zrinka. Darija je zapisala kako ste prijetili da ćete sve razotkriti ako vam ne bude davala dio novca. Čak i kad je bila bolesna, kad joj je trebao svaki novčić za liječenje, vi ste i dalje uzimali svoj dio. Krešimir je izvadio još dokumenata. Imam ovdje i bankovne izvode koji pokazuju redovite uplate s vašeg računa na račune u inozemstvu, koji se poklapaju s datumima kada je Leon slao novac Dariji. Želite li objasniti to? Mislav je skočio na noge, njegov prijeteći stav zamijenjen je panikom. Ne znate vi ništa, Leon je bio slab, nije zaslužio ništa od ovoga, a ona, pokazao je prema fotografiji Darije, ona je trebala ostati gdje joj je mjesto. A gdje je to? Začuo se tihi glas. Na vratima je stajao Niko, blijed ali odlučan. Gdje je mjesto mojoj majci? Mislav je ustuknuo, kao da je ugledao duha. Niko je polako ušao u sobu, držeći Darijin dnevnik. Pročitao sam sve. Kako ste je ucjenjivali, kako ste uzimali novac koji nam je trebao za hranu i lijekove. Vi ste krivi što je mama. Glas mu je pukao, ali nastavio je. Ali nećete više nikada povrijediti našu obitelj. Ivana se pojavila iza brata, držeći se za njegovu ruku. Njezine velike oči bile su pune suza, ali i odlučnosti.
Mi sada imamo novu obitelj, rekla je tiho, i nećemo dopustiti da nam je uništite. Mislav je pogledao oko sebe, shvaćajući da je izgubio. Krešimir je ustao, njegov glas bio je hladan i profesionalan. Imam dovoljno dokaza da pokrenemo kaznenu prijavu zbog ucjene i pronevjere. Želite li da nastavimo tim putem ili ćete jednostavno nestati iz života ove obitelji? Nakon dugog trenutka tišine, Mislav je zgrabio svoju aktovku i krenuo prema vratima. Na izlazu se okrenuo, posljednji put pokušavajući zadržati privid kontrole. Ovo nije gotovo. Jest, rekla je Zrinka mirno. Gotovo je. Kada su se vrata zatvorila za Mislavom, Zrinka je privukla djecu u zagrljaj. Svo troje su plakali, od olakšanja, od tuge za Darijom, od nade za budućnost koju su tek počeli graditi. Hvala vam, rekao je Krešimir tiho, skupljajući svoje dokumente. Rijetko vidim ovakvu hrabrost i jedinstvo u obitelji. Niko je podigao pogled prema Zrinki. Njegove oči bile su pune emocija koje nije mogao izraziti riječima. Ti si nas spasila, rekao je jednostavno. Ne, odgovorila je Zrinka milujući njegovu kosu. Mi smo spasili jedni druge. Mjesec dana nakon Mislavovog odlaska, Zrinka je stajala u vrtu iza kuće, promatrajući kako Niko i Ivana sade cvijeće koje su zajedno odabrali u rasadniku. Bio je to prekrasan proljetni dan, sunce je obasjavalo Zagreb toplim zrakama, a u zraku se osjećao miris procvjetalih stabala trešanja iz susjednog dvorišta. Kuća je potpuno promijenila svoj izgled. Soba koja je nekad čuvala mračne tajne pretvorena je u svijetli umjetnički kutak gdje je Ivana provodila sate crtajući i slikajući. Njezini radovi ukrašavali su zidove, portreti njihove nove obitelji, sjećanja na Dariju naslikana živim bojama, prizori iz njihovog novog života zajedno. Niko je pronašao mir u vrtu. Nakon što je pročitao u majčinom dnevniku kako je voljela uzgajati cvijeće, odlučio je obnoviti zapušteni vrt. Svako jutro prije škole zalijevao je biljke, razgovarao s njima kao što je Darija nekad činila. Njegove ocjene u školi značajno su se poboljšale, a profesor Krnić je nedavno priznao da je pogriješio u svojoj početnoj procjeni. Mama bi voljela ovo, rekla je Ivana pažljivo sadeći ljubičasti iris. Piše u dnevniku da su irisi bili njezino najdraže cvijeće. Zrinka je prišla i kleknula pored njih u mekoj zemlji. Zajedno su radili u tišini, njihovi prsti prljavi, od zemlje, srca puna spokoja koji su tako dugo tražili. U kući je svirao radio. Poznata melodija hrvatske pjesme Cesarica dopirala je kroz otvorene prozore. Znate, započela je Zrinka. Razmišljala sam o nečemu. Ako se slažete, voljela bih da odemo zajedno do Samobora, do mamine kuće. Možda bismo mogli... Zastala je, nesigurna kako će reagirati. Možda bismo mogli urediti i taj vrt, učiniti ga lijepim kao što je nekad bio. Niko je prestao kopati. Njegove ruke su zadrhtale. Ivana je ispustila malu lopaticu koju je držala. Tišina je postala teška, puna neizrečenih emocija. Mogli bismo posaditi ruže, rekla je konačno Ivana. Mama je uvijek govorila da će jednog dana imati vrt pun ruža. Niko je kimnuo, brišući rukavom oči koje su mu se napunile suzama. I možda bismo mogli ponekad tamo provoditi vikende, kao što smo nekad. Naravno, odgovorila je Zrinka, privlačeći ih u zagrljaj, ne mareći što će im sve odjeća biti prljava od zemlje. To će uvijek biti vaš drugi dom. Te večeri, nakon što su završili s vrtom i okupali se, sjedili su u dnevnoj sobi. Ivana je crtala novo umjetničko djelo. Ovaj put je bila to slika dvije kuće povezane dugom, vijugavom stazom posutom cvijećem. U jednoj kući bila je Darija, nasmijana i okružena ružama, a u drugoj oni troje, jednako sretni i nasmijani. Vidiš? Pokazala je Ivana ponosno. Sada imamo dvije mame koje nas čuvaju. Niko je uzeo sestrin crtež i dugo ga promatrao. Da, rekao je tiho, imam osjećaj da nas mama gleda i smiješi se. Zrinka je osjetila kako joj suze teku niz lice, ali ovaj put bile su to suze radosti. Pogledala je kroz prozor prema vrtu koji su zajedno uredili
prema nebu koje je počelo dobivati prve zvijezde. Negdje tamo, vjerovala je, Darija i Leon su konačno pronašli mir, znajući da su njihova djeca sigurna i voljena. Znate što, rekla je, privlačeći djecu bliže sebi. Mislim da je vrijeme da napravimo album. Album koji će početi s Darijinim fotografijama i nastaviti se našim novim uspomenama. Da nikad ne zaboravimo odakle smo došli i koliko smo sretni što smo pronašli jedni druge. Ivana je odmah otrčala po svoje bojice, spremna ukrasiti korice albuma, dok je Niko otišao po kutiju s fotografijama. Zajedno su proveli večer sortirajući slike, zapisujući datume i sjećanja, gradeći most između prošlosti i budućnosti. A u vrtu, prvi pupoljci irisa počeli su se otvarati prema noćnom nebu, obećavajući novi početak i ljepotu koja tek dolazi. Hvala vam što ste poslušali ovu dirljivu priču. Recite nam u komentarima što mislite o završetku i iz kojeg nam grada gledate. Ako vam se svidjela ova priča i želite čuti još sličnih, kliknite na sljedeći video koji se pojavljuje na vašem ekranu. Ne zaboravite lajkati i pretplatiti se na naš kanal Srce priče, kako bismo zajedno mogli izgraditi veliku zajednicu koja dijeli emotivne i inspirativne priče. Vaša podrška je ključna da možemo nastaviti doticati srca našim pričama. Vidimo se uskoro u sljedećoj priči na Srce priče.